biti 45 godina pod svjetlima reflektora nije mala stvar. Terezi Kesovi to je pošlo za rukom. Uspjehe nije nizala samo na domaćoj, već i na svjetskoj sceni. Pjevala je u čuvenoj Pariškoj Olimpiji, nastupala na Euroviziji čak dva puta, prvi put predstavljajući Monako, a drugi put braneći boje bivše Jugoslavije. Sinoć je u zagrebačkoj dvorani Vatroslava Lisinskog proslavila 45 godina karijere. Na koncert vas vodi Nives Polovina. Iako iza nje 45 skalina, 45 godina duge pjevačke karijere, ova neumorna konavljaka ipak je iz godine u godinu sve jača. Vječna mladost, vrckavost, dalmatinski dišpet daju pečat njezinom radu. Iza Tereze je 110 festivalskih nastupa i 74 osvojene nagrade. Njezini obožavatelji na koncerte dolaze iz Bugarske, Rusije, Francuske, SAD-a. Činilo se kao da se u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog skupila cijela bivša Juga u malom. No iz Lijepe naše zasigurno dolaze oni najvjerniji i najdraži. Ona je velika i on je se još uvijek unatoč godinama i stažu, uvijek se može nešto lijepo vidjeti i naučiti. Punu temperamenta, punu talenta, raskošna jedna žena u svakom pogledu. Volim je, obožavam je, volim svaku njenu pjesmu, volim kako se odjeva, volim kako izgleda. Volim jeste vi to ljubomorni? Jaj, da, užasno sam ljubomorna i htjela bi biti kao ona. Čini se kako šarmatnu dalmatinku obožavatelji prate u stopu. Na njezine su koncerte dolazili mnogi svjetski državnici, a jedan ju je Francuz posebno očarao. I Jacques Chirac je bio vaš veliki ljubitelj. Još uvijek je. E pa ja ne znam ako me nije zaboravio. To ni ne čudi, jer šinjorina Tereza dokazala je da je nakon 45 godina njezin dalmatinski dišpet ruši sve pred sobom. Tih 45 godina ja apsolutno ne osjećam. Ja ih osjećam pjevajući pjesme stare 45 godina. Za sebe kaže kako je temperamentna i impulzivna. Možda je to bio razlog da su se ona i gospodin Škoro malo poričkali. Svojedobno su među njima frcale ne baš prijateljske iskre. Slavonska ju Lola naime nije pozvala kao gošću na večer iz Zdenka Runjića prije godinu dana u Opatiji. Mi smo se ispričali, dakle i ispričali i napričali. I pružili smo ruke i rekli smo, a se selu pasi, prošlost je prošlost. Eto, ružne se stvari brzo zaboravljaju i bolje je tako. A da muškarci ipak vole temperamentne žene dokazali su Terezini prijatelji, ali i neke bivše ljubavi. Ona je isto sjajna prijateljica, kao osoba, fenomenalna, temperament jedan. Niste se nikad posvađali, dvoje dalmatinaca? Tereza i ja? Da. Ne. Ona bi se možda posvađala, ja se ne znam posvađati. Bila oštra? Pa ne, ona je samo bila koji put temperamentna, koji put bi znala izaći ona njezina konavoska, burna krv. Nije baš lijepo kad zbog male nesuglasice postanete lice nečije naslovnice. Ovi se dana priča o navodnom raspadu braka Bobanovih. Susjedima čini se nije lako, jer se brinu da im ne bi nešto promaknulo. Na pitanje je li se Leonarda možda ponovno zaljubila, Matija je bila prilično jasna. Joj, bilo bi loše da nije. No mi se ipak nadamo da su to samo nagađanja, no za Terezu nikada nije kasno. Ne kaže se uzalud treća sreća. Tako su njoj svi toplo preporučili još jednu ljubav. Dva braka su iza nje, treće joj preporučate. Naravno, mislim da je žena koja voli biti sa muškarcem kojeg voli. Tko zna, Tereza, možda vam se nova ljubav već smiješi iza nekog ugla, jer sudeći po broju buketa i darova nakon koncerta, spisak obožavatelja prilično je dug. No mnoge su Terezine prijateljice ipak utvrdila jedno. Svake snažne žene se muškarci boje. A što kaže bivši partner? Ja se u ono vrijeme nisam bojao. Nisu svi muškarci isti. Ali ima onih zaista koji se prestraše, jakih žena. A jake žene su jake zbog toga što su eto, sudbinski nekako opredijeljene na borbu. Tereza nakon ovih 45 godina dokazala da je iz mnogih životnih bitki uvijek izašla kao pobjednica. Malo je onih koji mogu reći da su trajali toliko. Iako je za nje 45 skalina, njezine su skale ipak posebne. Jer pjesme kao Prijatelji stari, gdje ste ili Nono nastavit će pjevati neki novi klinci. Bila kao i život svakog čovjeka. Samo što se meni tih 45 godina čini kao da ih je netko drugi prošao. A ja sam tek na početku, skoro bih rekla, nije me umorilo. Njoj 45, meni je bilo prošle godine 40, znači tu smo negdje blizu. U svakom slučaju, žao mi je što večeras nije bilo mladih kolegica da vide kako se radi posao. Vidi se da ona, da tu nema traga tih 45 skalina, niti na njezinu glasu, niti
u izričaju. Da ne ispadem patetična, ali sjetila sam se i nekakvih takvih svojih skalina, pa i nekakva suzica za iskri u oku sekundi, ali ta energija, to oduševljenje na sceni, jednostavno mislim da su istinu došli baš njezini pravi fanovi. Većina prisutnih htjela se pohvaliti kako su ne samo obožavatelji njezine glazbe, već i Terezini prijatelji. Jako je lijepo slušati Terezu. Volim ju slušati, dobri smo prijateljice i došla sam joj na ovaj koncert. Mi smo i prijatelji usput. I meni je drago da sam večeras ovdje na 45. obljetnici više nego uspješnog rada. Inače, i osobno poznajem dugo vremena, tako da sam stvarno živo u koncertu. Moja muzika je ono u sandviču između dvije ljubavi. Ljubav gore, ljubav dolje, u sredini moja profesija, a zapravo je ljubav. Ministrica pravosuđa u Lisinskom se zaista opustila. Tu je moja ekipa iz ministarstva pravosuđa koja isto tako obožava Terezu i zajedno su sa mnom. Uvijek izlazimo kao ekipa. Veličanstveni ulazak na binu, koji je publika popratila gromoglasnim pljeskom, začinila je ruža koju je Terezi na pozornicu donio njezin bivši suprug i dugogodišnji prijatelj Miro Ungar. Moram reći da sam bila jako emotivno raspoložena na samom početku, bio je vrlo dirljiv početak sa Mirom Ungarom. I nama je taj gest bio romantičan, a kada su zajedno otpjevali duet, na trenutak nam se učinilo da među njima još uvijek možda ima nešto više od prijateljstva. U onom vrijeme kada se to dogodilo, bilo je meni žao. Mislim da sam danas sretan bez Tereze, ona bez mene, ali lijepo nam je to da imamo sina, unučicu. Terezinu karijeru obilježile su brojne nagrade, hitovi, koncerti, turneje, ali i skandali. Nakon 45 godina još uvijek je aktivno prisutna na sceni. No toliki rad, rekla nam je, nije joj spriječio da uspiju na drugim životnim poljima. Žena danas sve može. Ako sam ja uspjela, znači da se može. Ja imam i mog sina u prvom redu, imam i moju snahicu, imam i svoju unučicu koja ima krizmu. Preko sutra, dakle 15 godina na pragu. I imam ovo što imam na sceni, ja mislim da je to dovoljno.